studenta. Znači, sve počelo 67. godine u ovoj zgradi, koja je današnja zgrada hirurgije i anesteziologije. Nije samo počelo za urologiju, tamo je bila i ginekologija i ostale struke, koliko znam. Iste godine je u Bjelovar dolazi prvi urolog. Radio Bjelovar prije 67. godine, ali 67. godine je završio specijalizaciju. Znači, doktor Radoslav Belomarić, koji je bio prvi šef naše djelatnosti kasnije u Bjelovar. Ubrzo nakon toga, 68. prilike, se počinjem urologija, dio sudbine djelamo sa ortopedijom, kao i za vrijeme COVID pandemije. Urologija i ortopedija se odvajaju kao odsjeci od kirurgije i preseljavaju se u nove prostore, a to je prostor zapravo nekadašnje ortopedije, a sada je to zapravo COVID odjel. Znači, to je bilo 68. 69. I sad dolazimo do 72. godine. Zašto ona bitna? Zato što je urologija u našoj ustanovi postala samostalna djelatnost. Znam da nije sad 2022. prošlo više od 50 godina, a malo kako smo bili u COVID-u i sve iselili odjele, stalno smo odgađali, nekako je ta obilježavanje obljetnice palo nekako u drugi plan i sad smo konačno buče više moramo to napraviti. Tako da nije baš, ajde, prekasno. Zato sam stavio naslov pola stoljeća, pa sad godina se ima tamo, nije toliko bitno. E, kako to sad dalje znači izgleda? 74. godine dolazim na specijalizaciju dr. Pavlović, on je danas s nama ovdje, znači to je drugi urolog u Bjelovaru. Pet, možete mu zapljeći. On je bio moj prvi šef kad sam došao na specijalizaciju. 79. se vraća te sa specijalizacijom, tako da se ne vram. I on preuzima odjel od doktora Belomarića i ostaje voditelj odjela do 2013. godine. Ako se ne vram. 81. godine je uslijedilo novo preseljenje. I to je uslijedilo prostor u kojem mi dan danas jesmo. To je inače zgradica, vi starije sigurno možda se ne sjećate, možda se sjećate, to je nekad bila pedijatrija, pa izgradnja, znači ove nove što zovemo bolnicu, ne znamo zapravo kako da zovemo ovu bolnicu, najnovija, ne znamo, ali nova bolnica, tamo se pedijatrija odselila, mi smo se odselili, znači u ove prostore 81. godine. 85. godine dolazi doktorica Mujić, možete joj se sjećati. Novo kraćanje, koja je 5 godina iza toga i završila specijalizaciju. I ona preuzima ovdje, znači, doktora Pavlović, 2013. godine, sve do 2022. godine. Dvije godine iza nje dolazi na specijalizaciju doktor Frenčak, koji radi ovdje do 2008. Nakon toga odlazi u drugu ustanovu. Dolaze nova pojačanja, 2006. godine dolazi doktor Kadežabek. Slike su stare, mislim, svi koji ga znate, znate da imam veliku bradu, ne bi ga prepoznali. On završio specijalizaciju 2011. i radi kod nas do 2015. i onda odlazi na drugu ustanovu, nego odlazi u drugu državu, u Švedsku. I 2010. ja. Do 2015. kada se vraćam iz Zagreba. Inače, ovi svi naši stari kolege su završavali edukaciju na Rebru, od doktora Kadežabeka, evo pa sve do sad, nekako smo uspjeli više prema Vinkovaca. Zato mi je žao što se to dogodilo s koronom, pa nismo mogli doći. 2011. dolazi doktor Šustra. On je došao specijalizaciju u godinu dana, mislim, za mene, 2016. 2017. doktor Kamari. Gdje je Ferimani? A evo ga. Kako ga zovemo, naš najmlađi referent. On se početkom ove godine vratio sa specijalizacije. I naše najnovije pojačanje, doktor Jukić. On je trenutno još uvijek na specijalizaciju. Očekujemo ga krajem 2025. početkom 2026. Kao što je rekao, krajem 2025. ne 2026. 2020. godina, svi znate šta se dogodilo, znači COVID pandemija, i uslijedila su nova preseljenja odjela i još teže uvjeti rad. Malo sam pobrao, zato što je stvarno bilo ove stari koji rade u bolnici, kaže da tako ni za vrijeme rata nije bilo kaotično. Šta se prvo dogodilo? Malo sam
Znači, prvo smo selili naš stacionar i operaciju, naš medicinsku salu na odjel